Završetkom studija vojnog pomorstva stječe se naziv sveučilišnog magistra vojnog pomorstva, smjer vojna nautika, kontrolori zračnog prometa. Nastavu će izvoditi profesori sveučilišta u Zagrebu i Splitu zajedno s nastavnicima i vojnim stručnjacima iz Hrvatskog vojnog učilišta i Hrvatske vojske. Studijski programi najvećim će se dijelom izvoditi u prostorima učilišta, nastavno-obučnim središtima te poligonima Hrvatske vojske, a dijelom i u kabinetima sastavnica sveučilišta. Ne samo kao budući časnici, kao poštovni časni ljudi.